početkom ove godine prijavila na javni poziv Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, poziv na dostavu projektnih prijedloga za energetsku obnovu zgrade i korištenje obnovljivih izvora energije u zgradama javnog sektora. Općina Gornja Vrba pripremila je bila projekt energetske obnove mjesnog doma u Donjoj Vrbi, gdje je energetski razred kod certificiranja bio niži, ja mislim da je bila kategorija E, da bi postigli uštede, znači sad u energiji sve, odlučili smo se ići u energetsku obnovu, iskoristiti sredstva koja se dodjeljuju na javnom pozivu. Općina je potpisala 24.9. Evo, ugovor je potpisan, on stupio na snagu 4.10.2018. godine nedavno, kad ga je potpisao ministar graditeljstva. Vrijednost projekta temeljem ugovora iznosi 423.589 kuna i 13 lipa.